Hoće li Hajduk biti prvi? Gledaj, teoretski može. Naravno, dovoljno je bodova u igri, dovoljno utakmica, pogotovo sa direktnim konkurentima. Istina da je Hajduk u direktnim okršajima zadnjim sa Rijekom i Dinamom pokazao jednu iznimnu kvalitetu, ali moramo i reći da je naletio na jedan Dinamo koji je bio u najlošijem trenutku u proteklih 5-6 godina. Treba očekivati da će taj Dinamo biti puno jači u nastavku natjecanja i konsolidiraniji. Uh-huh. Isto tako da će i Rijeka i Osijek dići razinu još koliko mogu u nastojanju da ostvare što više bodova. Znači, bit će puno teže na proljeće. Naravno, Hajdukova prednost je ta masovna podrška koja će biti na tribinama, ali koja zna biti i uteg često.